Ja sam David Bojlebarović i vlasnik sam uredske radionice u Maksimirskoj 52A, koja se na ovoj lokaciji nalazi od 1947. godine. Radionicu osnova na ovoj lokaciji moj djed i bavimo se popravkom satova od građana, ručnih i zidnih, i izradom i popravkom i održavanjem javnih satova na području Hrvatske i šire. Ja sam ko mali posle škole uvijek došao u radnju, meni to uvijek bilo na jedan način zanimljivo. U ono doba je bilo dosta vekerica, ljudi su se još budili s vekericama, ne s mobitelima kao danas. Imao sam još nešto te vekerice, kao kokolinac radio. Ja sam kasnije počeo raditi zidne satove. Mi u principu sve javne satove što radimo, radimo baš sami od početka, od bravarskog dijela posla, preko izrade mehanizama, kazaljaka, brojčanika, sastavljanja i montaže. Na području Hrvatske imamo oko 350 javnih i torinskih satova. Jedan od jako zanimljivih satova koje čak i građani mogu vidjeti je u Črvometrovskoj ulici u sklopu Pravnog fakulteta. Izazov ovog posla je kad se nekakav sat napravi, onda on lijepo ide dugi niz godina. I kad dođemo pogotovo na nekakav gradski trg ili negdje u nekom gradu gdje smo radili sat, a sat još uvijek ide tamo nakon dugog niza godina, lijepi osjećaj.